Ja sam kad prešao dalek put u potrazi sa velikim doktorom Faustom, znalcem i alkemičarem čije znanje nema ravnog na čitavom svijetu. Daj sam! Au! Au! Michelangelo! Ego in voco diabolicum rex inferni! Kasiješ? Prema pravilniku o odzivu na ljudske vapaje, ja Mefisto peti princ pakla upravitelj supornih bazena, gospodar demona i demonskih djelatnosti, te viši referent agencije za štokovanje dušama. Stojim vam na usluzi.